dragi moji ljudi, lijep pozdrav. Sada je jutro, u Irskoj, pada snijeg, nakon sinoćne oluje, reklo bi se, snijeg je nešto malo pao, ovo je za ovaj dio Irske snijeg, mislim, tih pola centimetra, što se zadržalo, jedan centimetar, koliko god da je ipak nešto što za ovdje baš nismo očekivali. Pada inače snijeg na sjeveru Irske i zadržava se, ali ovdje ako padne ne zadržava se uglavnom. Tako da, sada imamo snijeg i snijeg pada i dalje. Ovdje je inače proljeće došlo 1. februara, što je znači sasvim drugačije od ostatka, ne znam da li i gdje drugdje u svijetu počinje proljeće 1. februara, uglavnom ovdje je počelo. Eto, ne znam koliko se može ovo vidjeti. Baš u oči reći vas. Ovdje, kao što smo već više puta napominjali, znači vozi se samo sa jednom vrstom guma, nema zimskih i ljetnih guma, nego su kakve gume uglavnom ljudi ovdje na automobilima imaju? Ljetne. Tako da nisu baš spremni na ove situacije, a u povijesti do sada nije bilo baš niti ovakvih vremenskih neprilika, da im pada snijeg, da im se zaledi tu to sve. Ponekad da, ali nisu baš jako naučili da vožu u ovim uvjetima, specijalno što nemaju vozila takva spremna na to. A objasnit ću vam zašto i mi nismo očekivali ovakvo vrijeme u Irskoj, jer jednostavno naravno nitko nam nije rekao da može biti ovako, da ima uragana i da padne snijeg pa se sve zaledi i tako dalje. A nije bilo baš niti online informacije o tome, pa ali dobro, eto zato nismo to znali i nismo očekivali, ali nema veze. Eto, zato nam je sada interesantno. I u međuvremenu snijeg je prestao, vide se malo i zvijezde.